da će to ići kao i bicikli na aukciju. Evo, rukom samo pokaži. Pogotovo ne pod nogama. A ja se isto pravi nogama, mi to ne znamo. Ma ne. Neovlaštena proizvodnja i promet drogama koji su se dogodili upravo na području policijske postaje Daruvar, zato danas i jesmo ovdje, policijske postaje Čazme. Sada vidjeli i posnimili dolje, dakle radi se o većoj zapljeni marihuane na području policijske postaje Daruvar. Naime, radi se o dvije odvojene zapljene koje su se dogodile 12. ovog mjeseca i 15. Dakle, što se tiče 12. petka, policijski službenici ove policijske postaje su temeljem prikupljenih obavijesti koje smo imali ranije proveli kriminalističko istraživanje nad 35-godišnjakom iz Daruvara, za kojeg smo utvrdili postojanje osnovane sumnje da je počinio kazneno djelo neovlaštena proizvodnja i promet drogama iz članka 190 Kaznenog zakona. Tijekom tog kriminalističkog istraživanja policijski službenici su temeljem naloga suda proveli dokaznu radnju, pretrage stana i drugih prostorija na dvije lokacije na području Daruvara, te osobnog vozila koje koristi 35-godišnjak. Tijekom tih pretraga pronađeno je ukupno oko 10 kg marihuane, koju on sam uzgojio, dok je naknadno isti odveo policijske službenike na mjesto gdje je zasadio indijsku konoplju. Mi smo na toj lokaciji pronašli još 22 stabljike indijske konoplje, visine od 1,40 do 3,40. Na tom mjestu smo obavili dokaznu radnju očevida i obavili oduzimanje svih cjelokupnog nasilja koje smo tamo zapravo. Daljnjim kriminalističkim istraživanjem u ponedjeljak 15. listopada policijski službenici su utvrdili postojanje osnovane sumnje da je 37-godišnjak također iz Daruvara počinio kazneno djelo o kojem sam govorio. Kod njega je također temeljem sudskog naloga obavljena pretraga jednog obiteljskog imanja u Daruvaru, gdje smo u tlu pronašli, dakle zakopao je oko 13 paketa marihuane ukupne težine oko 18 kg. Dakle, sva ova oduzeta biljna materija i ove biljke bit će proslijeđene u Centar za forenzičko ispitivanje, istraživanje i vještačenje na Vučetiću u Zagrebu, koji će utvrditi u kojoj se točno vrsti kanabisa radi, te kvaliteti i postotku udjela THC-a u istom. A protiv oba počinitelja će biti podnesene kaznene prijave nadležnom državnom odvjetništvu. Su ove pojačane aktivnosti u cilju suzbijanja zlouporabe opojnih droga provedene krajem 9. i početkom 10. mjeseca išle u cilju, odnosno u dvije faze, a to je prva faza prikupljanja operativnih informacija koja su rezultirala određenim saznanjima i temeljem tih saznanja krenulo se ka drugoj fazi, a to su konkretna kriminalistička istraživanja koja su rezultirala ovim zapljenama droga, odnosno ovih 6 akcija, 2 na području Daruvara i 4 akcije na području policijske postaje Čazma. Inače, policijska postaja Čazma tijekom ove godine imala je zaista jedan lijep zavidan broj zapljena opojne droge marihuana, bilo je i ekstazi tableta koji su u zadnje vrijeme tijekom ljetnih mjeseci zaplijenili, pa je to ukazivalo da je ovaj problem na području policijske postaje Čazma prisutan. Ove godine detektirali ukupno 56 kaznenih djela koje se odnose na domenu zlouporabe opojnih droga i podnijeli smo 33 optužna prijedloga nadležnim prekršajnim sudovima. To se ta 33 optužna prijedloga odnose na posjedovanje droga. Ukupno je ostvareno 48 zapljena, kojom prilikom je oduzeto oko 29 kg marihuane, 3,6 grama kokaina, ekstazi tableta i
65 biljaka indijske konoplje. Tijekom cijele godine 40 kaznenih djela, dakle znatno manje nego ove godine, još nismo došli do kraja godine. 14 optužnih prijedloga je podneseno prekršajnim sudovima uz 20 zapljena, no međutim tom prilikom oduzeto je i oko 45 kg marihuane, gram i pol kokaina, oko 30 grama amfetamina i oko 1250 stabljika marihuane. Dakle, ove godine znatno su povećane aktivnosti što se tiče samog broja, dok je prošle godine bio veći broj zapljena opojne droge iz razloga, naime, što je na području grada Daruvara i Grubišnog polja su otkriveni ilegalni laboratoriji za proizvodnju droge kanabis, marihuane, u kojima je ukupno pronađeno oko 43 kg droge marihuana, oko 1200 stabljika indijske konoplje, oko 350 grama droge hašiš, te brojna oprema za uzgoj marihuane u tim halama, kao što su grijalice, ventilatori, reflektirajuće lampe, sijalice, ventilacija i sl. S obzirom da se radi o dosta kompleksnom kriminalističkom istraživanju, u svezi čega se dovode veći broj osoba u vezu, nismo u mogućnosti dati daljnje podatke, jer je kriminalističko istraživanje u koordinaciji sa Državnim odvjetništvom